Zamislite, 2024. rekao nam je da imamo struju koju usput rečeno u Hrvatskoj imamo od 80. godina 19. stoljeća. Znate zašto imamo? Jer imamo naše rijeke. Jer su isprva na Mrežnici i Krki stvarane i građene hidroelektrane. APE ne bi trebao pričati o struji, jer još uvijek deseci tisuća hrvatskih kućanstava ne mogu plaćati struju. APE ne bi trebao pričati o struji jer je uredno isključi svaki put sa svom klikom, sa pravomoćno osuđenom korumpiranom organizacijom. Isključio je struju i svjetlo iz naših institucija. Isključio je struju iz naših ministarstava, iz agencija, iz državnih i javnih tvrtki. Od svuda ju je isključio gdje god se dočepao vlasti. A sada je za finale želi isključiti iz naših medija i želi da tamo vlada trajni mrak. Ali reći ćemo mu nešto na to. Mediji su moje poslovno okruženje već više od 20 godina. Kao televizijska urednica prošla sam cijelu Hrvatsku. Od Prevlake do Dunava, od Međimurja do Savudrije. Napravila sam stotine i stotine priča o vrijednim, poštenim, radišnim i dobrim ljudima. Ljudima koji svako jutro ustaju da bi radili za sebe, svoje obitelji, svoje umirovljene roditelje, za sve nas. Ti ljudi nisu napustili Hrvatsku, nisu otišli u inozemstvo, nego su odlučili gorjeti, odlučili su da budu svjetlo u ovoj državi.